Priča o održivom turizmu za budućnost nužnost je, a ne trend. Ideja je to o kojoj sve češće razmišljaju kako veliki sustavi, tako i mali, ekskluzivni rezorti. Svaka odluka koju su vlasnici Maslina rezorta na Hvaru donijeli bila je u skladu s prirodom i idejom da ona mora ostati što netaknutija za buduće naraštaje. For us, this is not a trend that we are following. It's basically a lifestyle choice. Kao i uvijek, detalji su ti koji čine razliku. For example, in every hotel you have these slippers in the bathrooms or in your cupboards that are wrapped in plastic, right? But we didn't use, or we don't want to use single-use plastic in this hotel at all. So our owner and founder made a point of looking at all the different slippers out there and washing them instead of wrapping them up individually, so we can reuse them time after time. For us, to eliminate the single-use plastic is kind of the starting point of the idea. Like, for example, with the shampoos and all the amenities that have been created for our guests, it's all filled up in glass bottles. It's made on the island, it's produced here, it's done specifically for us, and we are not kind of throwing away any of the amenities that have been used by the guests, but we are cleaning it and refilling it. Iako mnogo čine i već sad za zaštitu okoliša, uvijek su spremni na nove načine očuvanja energije. A gost trud u ovom rezortu koji je usmjeren na luksus koji se prilagođava prirodi i svakom gostu ponaosob, obilno nagrađuje. Pa na primjer što se tiče bazena, tu je elektroliza, tako da se ne koristi nekakva velika kemija. Imamo i biofilter s kojima se razgrađuju sve otpadne vode. Razvrstavamo otpad od početka dok još to uopće nije ovdje bilo u nekoj snazi. Gledamo što manje da se baca smeća. Za primjer kavu koju popijete u rezortu, ta ista kava se poslije stalo kave služi kao gnojivo na našem organskom vrtu. Tako da gledamo da je nekakav ciklus rotacija u smislu da se ništa ne baca i da se sve manje zagađuje okoliš. Svi ovi izazovi pojačavaju se kad održivost i brigu o okolišu treba primijeniti u velikom rezortu kao što je Valamar. No ovdje na Hvaru učinjen je i još jedan korak naprijed, te je prošle godine otvoreno prvo eko ljetovalište u Hrvatskoj. Cijeli je rezort građen po načelima biorazgradivosti. U gradnji eko vila korišteni su prirodni materijali. Prije svega svaki dio operacije hotela je planiran do detalja. Hrana koju koristimo je 70% iz lokalnog uzgoja. Svi procesi koji su mogli biti optimizirani su optimizirani. Pokušavamo izbaciti u 100% obujmu papir iz svakodnevne upotrebe, tako da je veliki naglasak na digitalizaciji. U ovom rezortu veliki je naglasak na recikliranju apsolutno svega što se ponovno može iskoristiti. Iza nas je zgrada animacije u kojoj imamo dnevne programe u kojima se uče sva djeca svim procesima reciklaže. Sav prirodni materijal koji se koristi u reciklaži se kasnije nanovo koristi u sadnji. Imamo jedan mali dječji vrt koji svakodnevno djeca, naši gosti koriste. Biti održivi, zeleni kompleks nije lako, ali je važno za sve nas. Turizam i ekologija moraju i mogu zajedno koračati. Na sreću, toga je svjestan i sve veći broj gostiju. Pa po zadnjim testiranjima na tržištu 80% gostiju koji planira svoj boravak razmišlja u vidu da objekat u kojem će boraviti mora biti održivi.